Nikola Radim podcast broj 103. Pre nego što krenem sa mojom današnjom gošćom, da se jedan posjetim na jedan lep event koji će se održati 27. decembra na Spensu. Organizuje ga moj drugar Miša Bačulov po 14. put. Skupljamo paketiće za decu ometenu u razvoju, za decu sa invaliditetom, za svu decu koja možda neće dobiti paketiće, a, to obično bude jedna lepa fešta. Pozvat ćemo vas na mojim društvenim mrežama, možete da vidite tačno u koliko sati će to biti 27. decembra. A, to bude jedan divan event na kome sam imao čast da prisustujem već nekoliko puta. ću vas da, ukoliko ste u mogućnosti, donesete paketiće u naš Ronin na Spensu. A, novac ne primamo. Evo, sad je upravo došla ovdje jedna divna Marija. I Marija je donijela dva paketića da ih... Ponesem u, u, u novi sad. Marija Protić, hvala ti od srca što si ovdje sa nama i hvala ti što si došla ovaj, da i ti učestvuješ u ovoj lepoj Mišinoj akciji. Znači, ljudi za decu sa invaliditetom, donesite paketiće i da napravimo lepu feštu 27. Olivera Čirković, moja današnja gosića, već je bila a, moj gost početkom ove godine u našem podcastu koji smo o Nomad Miša i ja zajedno radili. Um, Olivera, je postoji šansa da dođeš 27. decembra u Novi Sad da vidiš svu tu divnu dečicu? Mislim da će ti se jako obradovati. Mislim da postoji, ali ne smijem da vam obećanje jer sam li imam neke promocije, koliko ja znam, slobodna sam 27. ako jesam, dolazim. Da, Kako moraš daš? ih videti, toliko su srećni, Srađim radosni se. i ja imam jedan poseban afinitet jer ceo život radim sa tom decom, tako da je to nešto što meni napuni uvek jako srce a o, ja ću reći Miši da te podsjeti još jednom na tu akciju, podsjetit ću, ću te naravno i ja. Hvala ti od srca što si danas moja gošća u Nikola Radim podcastu. Ti si bila gošća u već mnogim podcastima, u već mnogim televizijskim emisijama. Vjerujem da ti je to pomalo možda čak i dosadilo ta sva tvoja eksponiranost, pogotovo što nekada se ovaj tu provlače nekakvi komentari kao zašto dajete prostor Uh, osobi koja se bavila kriminalom uh, moje pitanje sada za tebe je a poslije ću ti uh, reći ovaj šta ja o svemu tome mislim Kada um, kada čitaš takve komentare kako se osjećaš i šta je tvoj odgovor na to uh, prvo ti komentari sto posto me ne zanimaju ovo sad nisam rekla nešto kao da bi sad ja glumila da sam iznad situacije da mi je nebitno ja sam i emotivna i osjetljiva i Veoma reagujem ali na bliske ljude i ljude do kojih držim tokom godina i tokom života. Sam došla do te faze da pravim nekako razliku čiji me komentar dotiče čine i to je osnovno i to je preporuka za sve, i mlade i stare, da ne mogu da ih neki javni komentari nepoznatih osoba uzemiravaju mene ni malo. A jednostavno mudrost je kad izuzetak uspeš da tretiraš, ne tretiraš kao pravilo. Ja sam izuzetak. Pravilo je da su svi kriminalci loši, dosta njih je pokazalo takvo lice, ali u tom masu pravila postoji jedan izuzetak, to sam ja i mislim da je to ipak mudrost prepoznati i znači očekujem da ljudi imaju određeni nivo inteligencije da ukapiraju da li sam ja pozitivan ili negativan. Oni koji kapiraju ne mislim da trebam svima da se sviđam, naravno, ali da poruke određene postoje, čak i od onih kojima se ne sviđam od mene postoje i to je dobro da prepoznaju. Da, hmm. Um, sad ću ti ja reći moje viđenje svega toga. No. U Japanu uh, postoji jedna doktrina koja je deo tradicionalne japanske filozofije i zove se kintsugi. Šta je kintsugi? Uh, kintsugi to vam je ono kad uh, u Japanu razbiju neki čup, na primer, okay? šta oni onda s njim urade? Oni ga jako precizno zalepe da izgleda kako je izgledao i onda te, da tako kažem, šavove ili pukotine ofarbaju zlatnom bojom. E sad, to je filozofska disciplina iz prostog razloga, što ona ne važi samo za predmete, nego važi i za odnose među ljudima, ono važi i za ljudsku dušu na neki način. Ti kao neko tko je, um, je lomio kao taj čup. Tačno. Kao neko poslite. kako lomio kao taj čup koji ima jednu ajde da kažemo životnu priču koja ide od profesionalne košarkašice, a do onda um, učesnice u jednoj kriminalnoj grupi, pa do onda robijašice i sada si neko ko je autor bestsellera, koji ćemo naravno opet predstaviti. Uh, možemo te nazvati spisateljicom koja zaista sjajno piše. Ne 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 ne. Ne, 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 ne. Ja kao kolega pročitao sam sve tri tvoje knjige i bio sam ovaj zaista oduševljen. Oduševljen sam kako si oduševljen sam kako si to uradila. Um, da se vratimo na Kintsugi. Sa tvojom umetnošću prvo sa slikarstvom u zatvoru, pa sa ovom knjigom, ti si uspjela da taj svoj nekakav duševni čup na najlepši mogući način ponovo spojiš i čak i da ga ofarbaš zelenom bojom. Sad će kažu u ovim komentarima kako je se uvlači. Džina, ja. <laughs> Kaže da je kost tamo gdje je lomljena kada zaraste jača mnogo. E, ja to tako mogu neku paralelu sa tim čupom da nađem. Da, ljudi koji su se lomili, i uspeli da se zalepe mislim da su zaista jači od onih koji se nikada nisu lomili jer ovo kad uhvatite na tim zlatnim ili zelenim šavovima to više ne pušta to je teško slomiti i zaista tako mislim i, i jeste simbolički nekako ta priča ispričana ali kad se dublje razmisli ima, ima smisla znači ja sam da lomljena i to mnogo puta, više puta. Ja sam čupko je padao mnogo puta. Ja sam glupi čupko je padao mnogo puta i lepio se, ali se najzad zalepio i više se ne lomi. Kada si bila najviše slomljena? E, najviše sam slomljena posle bekstva iz zatvora i a, posle dva, tri meseca ja odlučujem, vraćam se na pljačku. Lagano to odlučujem. Sad to je jesu jedna, jedna faza u kojoj se nalažiš kad si u kriminalu, teško je objašnjiva sada čak i meni je teško sada razumijem šta sam ja to tada radila, ali ti su u jednom, jednom modu specijalnom, kriminalnom, osjećala sam se kao Al Pacino, kao Scarface. Znači, to je bilo ludilo i bilo je normalno da se vratim na tu pljačku i vratila sam se i uradila se i bila je neko najveće možda delo koje smo napravili i hapse me posle dva dana sticam nekih mnogo glupih okolnosti. I mislim da mi se u tom trenutku ruši svet. Tada mislim da je kraj, da je, da je kraj Uvijek sam smatrala sve tu u životu borba, nema tu rat, ja da izgubim rat, nemoguće. Samo sam izgubila još jednu borbu. Tad sam prvi put pomislila, izgubila sam rat. Sjela sam i pomislila, gotovo, izgubila sam rat. Neće me više vidjeti beli dan. Znala sam da me čekaju neki sudovi fantomski u Grčkoj neke stotine godina i tako, to je sve Grčko pravosuđe znala sam da, ću, da sam ih iznervirala sa razlogom puno svašta sam tu radila znači bila sam jedna silna nevaljalica ne znam nijednoga muškarca u tom nekom kriminalnom miljeu toga vremena bi bio toliki nevaljalac svašta su radili ali baš još i da pobegnu iz zatvora pa da nastave svašta da rade nisam se sretala s takvima tad možda beznađe najveće da, tada si... pomisao neka na primjer sjećam se da mi prolazi kroz glavu da, da ne bih više živjela da mi se ne živi i ta jedino svetlo u tunelu, kažem imam sina i ne smijem tako da mislim. Samo moj sin. I njega kad čujem onda kažem vau, wow, prodrvam se i kažem ne, ne. Da, ja apsolutno mislim da osobe kakva si ti, koji imaju životnu priču kao što si ti, i kako zavređuju ovaj, vreme na, na, na u medijima, a, zato što zapravo kada se desi takva transformacija kako se desila kod tebe, to je onda jedna... Istinska škola života koja može da utiče na mlade ljude i ja mislim da ti utičeš na mlade ljude na jedan dobar način, ne na način da ih postičeš da se bave kriminalom, nego da im upravo daješ savet da ne krenu tvojim putem barem ne tim delom svog života. Mislim da sam dobra poruka, mislim da mlade pocenjujemo da imamo neki stav da su oni ništa ne znaju, glupi, pustiš ih na televiziju, oni pogledaju oni to postanu. To je tako pocenjivanje dece koja su sada bar tri puta pametnija nego moja generacija u njihovo vreme. Oni su toliko obavešteni, toliko informisani, toliko pametni ja srećem strašno, djecu, intimnu pametnu, oni kapiraju moj karakter, oni se zaljubljuju moj karakter u neku moju buntovnost, u želju da ostvarim slobodu. Pa to je divno, da, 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 da ih decu koju budim ili, ili, motivišem, ja to su ona prava, malo buntovna, to su deca koja će jedno menjati svet i koja, u koje se treba nadati da i na kojima ostavljamo zapravo ovaj svet. Ja sam isto optimista. Jesto pa ja mislim... sam optimista, apsolutno. isto mislim da nisu tako loši? Ja, kak, kak, oni su divni. Ih... pa Moja iskustva na sajmu knjiga u Beogradu, od hiljadu dece koju sam vidjela, evo sad sam se naježila, e, e, samo dva, tri dečaka su prišle, bilo mi je malo neprijatno, pričala su onako gluposti i, i čula sam, eto, da ne sudim odmah, ne znam da li je istina, da su, mislim, deca... Iz, doma da su stigli i tako nešto je tu bila. Vidjelo se da nešto s njima nije baš kako treba. Ostala deca koja su dolazila u školama, pa oni su mene postidili, koliko su oni vaspitani, e, izvinite Olivera da li mogu da se slikam sa vama, izvinite Olivera stoje u beskonačnim satima da čekaju samo da se ali nema ko mi nije rekao izvinite Olivera, pa su onda one profesore svoje dovodili pa su ih zbunjivali pa i oni profesori ne znaju kako da odreaguju, zbunjeni su, e, u, u dubini duše me simpatišu, a sad pred decom ne znaju da li bi trebalo. Šta su oni radili i ja sa njima na tom TikToku, to je bilo divno. Ja sam bila ozarena, bila sam, pa oni su bolji deo društva, oni su tkivo društva, oni plaču, oni se smeju, oni se raduju. Oni dođu izbace sve emocije u par minuta i oduše dalje, stampedo, to je to. I sve što su imali rekli su, a stari dođu i iscrpljuju 15 minuta uzmeti dušu, na primjer, ništa nije rekao, pričao sam sa sobom, u stvari govori da bi sebe čuo, a deca su blistava. Deca su nam blistava. 90% dece su prave, verujem u decu. Ovaj svijet mogu samo ova deca da spase, od starih nema ništa. Daj Bože da, da pomiremo svi što pre. Da, <laughs> da ova deca da nas naslede. Mi smo zabrljali načisto. Mi smo zabrljali načisto. Ma, načisto. Mi smo načisto zabrljali. A, da. Ja kada god te vidim, a, zapravo se zaprepastim koliko si ti jedna Prelepa, zrela Aha. žena. I primećujem da ljudi koji te upoznaju isto se zaprepaste jer ti si naravno lepa pred kamerama, ali si u prirodi još mnogo još mnogo lepša, još mnogo neposrednija i, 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 i ljubaznija i prijatnija. I sada mene zanima jedna stvar. Ženu kao što si ti, eto može ovo da bude malo i savjetodavno za muškarce. Aha. Ženu, ženu, ženu kao što si ti. Kako, kako neko osvoji ženu kakva si ti, Olivera? Pa nemam ja neki stav o sebi nešto, sad si ti mene tu ishvalio, ja mogu samo da kažem da zaista uživo bolje izgledam, Uh, nagrdila me ta televizija i uvijek me nagradi, ne znam zašto <laughs> verovatno tu imaju neke fore, filmske koje ja ne znam. Vojne, molim te uh, brati pažnju, uh, da vojne, svetli sve te... da se vidi koliko je Olivera zaista uh, lepa. Dajte meni to svetlo duplo neko, jer, me, jer mene svaki put ta televizija nagradi, ali je šta divno u toj priči? Osim što me televizija nagradi divota je što se ja krećem ja sam ja mnosto sam u nekom kretanju imam silne promocije i sajmove knjige ja se stva, zaista srećem s ljudima ja sam neko koji je napisao knjigu i koji se ljudi sreo i zagrlio i potpisao svojih knjiga. I e, taj prvi trenutak kad me vide i kad se zabezaku, ali vero kako ste vi lepi. Znači to je u stvari divno što me vide nagrađeno i onda kad vide da nisam tako nagrađena nego bolja varijanta toga, oni se u obraduju. I imam i jednu pozitivnu energiju, to je definitivno tako. I... Pa dostupna sam, ja sam, tako su ti ljudi koji su išta proživali u životu, mislim, e, da su tako prosti i dostupni, laki i za druženje, za saradnju. E, Mislim da sam iskompleksirani ljudi zatežu, s njima je nešto opasno, teško, kako ti prići, kako ti reći. Samo je tako prosto, od 7 do 77 ja imam, ja imam razgovori sa bakom koja ide da za dva dana boli samo predsjednika, ja imam priču i za tu baku, imam i za devojčicu, imam i za mladog buntovnika, imam za svakako nekakav pristup i bliska sam im. Svim i onima koji razmišljaju kao ja i koji ne razmišljaju začas ja ubacim neki humor, neko nešto. Ja volim, ja sam duhovita, sam dosta. I gledam definitivno pozitivno na život. Mada nisam neka tralalajka koja je po ceo dan vesela i u probudi su ujutru vesela i po ceo dan u urliče od sreće. Ne, ne. Imam i neke malo tužne dane i melancholije malo ima u meni. Ali i to mi je nešto lepo. Treba ljudi malo da imaju te melanholije da bi znali da se raduju u poslu. Namazano se izbjegla pitanja, ja ću se A, vratiti <laughs> na <njegu. laughs> Ajmo Muškarac. sad do muškarca. <laughs> <laughs> o, da muškarac, pa ne znam, e, pošto nisam pravila neke super izbore, pa da se pohvalim nekim supermenom s kojim sam ja bila, pa da kažem evo ovakav, ovakav, ovakav. E, šta bih rekla? Znači... Kakav bi te muškarac oborio sad s nogu u ovakvu Oliveru kakva je danas? Pojma nemam, znači primetila sam u prošlosti dok sam se zanimala da su to bili nekako ekcentrični, malo, malo ipak su iskakali iz okvira nekih običnih, imali su nešto svoje. Neki čudaci jesu bili i definitivno ljudi koji imaju neku energiju. Primjećivala sam da su nekako živahniji, možda brži, jači, sposobniji od ostalih, ali u smislu energije, ne mislim sad nekih uspeha, ne znam šta. Ali nekako ekscentričan gospoda definitivno da. Znači da u meni ima neka greška isto. Iako ja sad tvrdim da sam jedna mnogo fina i normalna žena i tako dosadna i obična, vjerojatno i meni se sakrilo jedno zrno

treba da bude jak, da treba da bude pravi muškarac pod znacima navoda, kako se to ovaj, nekako definiše. Pa šta je to pravi muškarac? Samo da je svestan pravi muškarac, neko to zamišlja odmah mora da je jak, mora da je kriminalac, mora da ima pare. To je sve pogrešno. To je totalno out priča, to nije tako. Pa jednostavno da je svestan sebe, da je nešto proživeo, da ima nekih iskustava. Pretpostavljam da čovjek koji bi samo trebao bi imao neka iskustva, trebao bi nešto da mi ispriča se, a ja začudim šta se desilo u Africi, neke godine, ne znam ko je, okliznuo se crnac nekog kog su doveli iz Afrike jer je prvi put vidio sneg. To se sjećam se, jedan mi je to ispričao, sad mi to pade napojen. Jedan sportski radnik, jedan gospodin Silan je bio, to mi je ispričao i sjećam se, reku, i da ga pratim, da ga slušam, pošto uglavnom tada mlađa, jel, bila sam malo i nadobudna i onda koji god muškarac pokuša nešto da me... Fasina, nešto da mi ispriča, meni dosadno, Ako sedim i, a svećam se tog eto, komentara nekog da mi ispričao kako se taj crnac klizao negde u Hrvatskoj i priput sneg i kako dolazi jednog afričkog plemena i odakle je doveden, to bi bilo zanimljivo. Trebalo bi nešto da mi ispriča tako, nešto čudno, čudnikavo zanimljivo, da kapira moj humor, da kapira slobodu također. Jako je mi je bitna sloboda, ali imam trenutke kad trebam da sam sama. I taj čovjek bi trebalo da osjeti kad me ostaviti malo na miru, a kad me pustiti to je, naravno, <laughs> kad me pusti, kad ne, to je, da, da se dosjete dvoje ljudi I, i to je to to je super da, da su toliko odrasli i iskusni da shvataju da su privrženi jedan drugom da nisu im potrebne nikakve ni stanovi ni burme ni bičevi da bi bili zajedno nego jednostavno njihova dobra volja da se sreću u nekim lijepim trenucima jel da im je dobro nekoj večeri šta ja znam tako da. nisam više tako zahtjevna kao mlada dama jel ali nisam ni previše zainteresovana. Moram da, da kažem da, da, se slabo izlazim, slabo se srećem s ljudima. E, malo sam se umorila od ljudi. To podrazumijem i žene i muškarce, jel? Da. I onda prija mi ta samoća, moguće od tog teškog života. Prija da. mi samoća i onda kada osjetiš tu samoću, a u njoj ti nije dosadno, a meni nikad nije dosadno, onda malo postaješ i samotnjak. Da. svoje voljno, jel? Ali kad ti prija taj samoće, onda nisi usamljen. Da, ne, da, neko, je rekao, neko je rekao da se čovjek na to jako brzo navikne i čak postane zavistan pa, o, toj, o toj, samoći da. koja je neki vid da onda slobode. Da, moguće da je malo opasnost. Trebalo bi malo se <laughs> Ja se izvinjavam gledalcima i slušalcima Nikola Radim podcasta što smo ovako počeli. Ovo neće biti emisija koja će biti o ovaj ljubavni savjeti sa Oliverom Činković. Ali imam još jedno pitanje vezano za tu temu. Pošto jako često ovaj, kad razgovaram sa svojim prijateljicama, one mi kažu kao, jo bre čoveče, nema više pravih muškaraca, ne mogu da nađem frajera, da je stvarno ono, da me, da, me, da me drži. E onda sad ja kontam da pitati ženu kao što si ti, šta bi bio savjet muškarcima, a, evo sad ovoj već trećoj dekadi 21. veka, gdje greše, šta trebaju drugačije da rade kako bi zapravo pronašli prave žene i kako bi uspjeli da ih zadrže? Pa u deficiti smo malo sa pravim muškarcima, nažalost, a ja sve mislim da nekako idu u ekstreme. Ili su totalni papučari, žena im radi šta god hoćeš švrti ih oko prsta i to je baš ružno. Ili su ono ekstremno neke žigolo priča, ponižava žen dostupna mu je žena ali i, i onda nekako izgubili su se u te dva, dva neka kao ekstrema. Ne vidim nekog muškarca redko vidim sigurno da ih ima to ono zna da je svestan sebe, da je muškarac da voli ženu i da uživa u njoj, neka promeni dve, tri partnerke ali da ne bude to ono srljanje menjam zbog broja, zbog ovoga što je poznata nekako nema te zdrave sredine. Mislim da se da ima nešto, neki muškarac nosi neki strah, da dosta muškaraca nosi strah od žena, da je žena osnažila, dosta, i da ih malo to plaši ako oni to ne priznaju. I onda reaguju agresivno. Kad se plaše, često muškarci znaju da deluju agresivni, da bivaju, a sve to radi strah. I tu negdje isto leži ta neka žena je osnažila izuzetno, a muškarac se uplašio, čini mi se, i popustio. <laughs> Tako nekako. Tako nekako, da, li da li smatraš da ti muškarci koje si spomenula, koji su onako malo, ajde ih nazivamo no vetropirasti, uh, kada pronađu osobu prema kojoj imaju određene emocije, trebaju da budu monogami, trebaju da se posvete apsolutno samo to jednoj ženi? Pa Pošto teška si nas... je to tema, da, monogaman biti ceo život mislim da je malo nerealno a da šlati poruku s mladima da to bonogamno ne postoji je ružno. Bolje da veruju, da budu idealisti, da sanjaju tu neki brak i neku decu i nešto do kraja života ljubav. Pa ako se iskomplikuje, lako će se prebaciti na drugi kanal. A davati im sad u mojim godinama poruku da je teško, naručito za ljude koji tako su da naučili da budu slobodni. Ja sam naučila da budem slobodna, da imam svoj prostor za sebe. Onda takvi ne znaju baš da budu ne znam, ta monogamno malo je, malo je teško, znači postoji, ali ne znam koliko je realno, a ti vetropirasti, šta bih rekla? Za u ovaj mene da gledaš. <laughs> Rekla bih za, da bi me povredilo da zavolim jednog vetropira, stoga i da on posle dva meseca ili pet meseci ode malo sekom nekom damom, pa mi se vrati, pa kaže, jo, jo, ja ti si bolja. <laughs> zavolelo bi me. Znači, ne bih volela vetropira, jer bi me sigurno povredilo i daleko im lepa kuća. <laughs> da, zapravo muškarci u stvari, ja sam, ja sam se često susretao u svom životu sa tom temom, muškarci zapravo treba da razmišlj, razmisle kada su u takvoj situaciji, znaš, u kojoj meri šta im zapravo donosi taj izlet, a šta s time gube? Znaš, jer ja mislim da se tu malo muškarci, barem je tako bio slučaj kod mene u prošlosti, znaš, ono, zaigraš se malo, ponesete i onda u stvari... Um, ne samo da nisi dosledan samom sebi, nego nisi dosledan i svojim emocijama i onda zarad neke potpune gluposti i neke polupijane noći koja nema nikakvog smisla, ni sa čim ti zapravo stavljaš na kocku nešto što je lepo i što je vredno. Pa muke su to, ja sam to preživjela sa mojim bivšim mužem i ja njega volim kao, kao nekog Blizak rod. Imao sam, pra... sam priliku da ga upoznam. Da, nozajem, ja njega simpatišem kao bliskog ro roda ga doživljavam i onda kad analiziram, ja bih rekla da meni više njega bude žao nego što mu zameram. Tad sam zamerala, bila sam povređena naravno, ali nekako više ga žalim. Mislim da nemaš kvalitet života u tolikim menjanjima. Nije kvalitet života monogamija, ali nije ni ta tolika momenta to je zamaranje to je samo trenutno ispunjavanje zadovoljstva koje te ne, do, ne, ne stigneš do, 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 do onog dubinskog zadovoljstva to je sad već prelazimo i, i, na jednu duhovnu dimenziju gdje čovjek ovoj mora duhovni, malo... je duhovni podcast. Ovo je duhovni Mora malo da kopaš po sebi, da nađeš to svoje nezadovoljstvo, gde se tačno nalazi kako možeš da to rešiš na bolji i kvalitetni način nego menjanjem žena. Menjanjem žena, to su kratka zadovoljstva. Alkohol, droga, žena, sve to kratkog veka, kratko to traje. Treba naći Dublje to, to, to zadovoljstvo koje traje dugo, to se onda prelazi u mir. Kad osjetiš mir, to je onda filmska priča. Ko dođe do mira, taj je pobednik života. To je mnogo mudrosti, ali to sad već za starije. Vgasit će ovaj podcast, mislim, mlađi će izaći. Ne gledaju, da moramo da ne gledaju, ne gledaju šabani ovaj podcast. E, ako šabani ne gledaju divno, ako gledaju ovi malo osvješćeniji, onda mogu šta da ukapiraju šta ja pričam o, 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 ovo Teka. mora malo da imaš iskustvo da bi kapirao šta ja sad ovo govorim ne može baš mlad momak i devojka sada mnogo iz iz ovoga što sam ja rekla ali ja. ima tu neke istine jel ja da ne vjerujem naravno da ima istine ja da ne vjerujem ja u, u taj mir kao u, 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 u zapravo suštinsku pobjedu ljudskog duha ne bi sad tu bio ovaj Buda iza tebe ne bih ja sebe na, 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 nazivao epikurejcem i poklonikom epikurove Eto. filozofije i tako dalje. ove tako da mislim da si to jako lepo sročila i mislim si to jako lepo rekli, mislim da će jako puno ljudi a, jako veoma dobro razumeti ove, šta si ti sa time se. mislila. Tvoje knjige su postali bestselleri ne samo u Srbiji nego u cijelom regionu. Uh, usudila si se kad si napisala ovu svoju trilogiju koju ću ja sad pokazati mm -hmm. ovdje u kameru uh, Usudila si se da budeš sama izdavač ove knjige uh, Da li možemo da kažemo koliko si knjiga već prodala? Preko 100.000 više ne brojim, Došao <laughs> sam do 100.000 Moram jednog dana pitati šta para za ljude, koji mi... Sad za ljude koji ovaj, ne znaju puno o izdavaštvu u Srbiji Prodati 100.000 knjiga to je... Ne bestseller, to je vjerovatno jedna a da nemaš, od najprodavanijih knjiga. A da nemaš izdavača. A da nemaš izdavača, znači ti to radiš sa svojim neverovatnim uh, trudom, pojavljuješ se na svim sajmovima knjiga u regionu, um, stalno radiš nekakve akcije gdje promoviš svoju knjigu, ništa ti nije teško, pritom je knjiga sjajno napisana i da ona nema uh, izuzetan kvalitet... Bog da, ne bi, živjela, ti drudila, ne bi živjela. Jako bi teško ona živjela. Zašto? Zato što priča, Tako je. zato što to mora da se širi od, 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 čoveka, od čoveka do čoveka. Koliko ti je to teško i koliko ti to pričinjava zadovoljstvo da budeš sad sva u tome. Ti si sad ne. apsolutno koncentrisana na svoj rad i kao spisateljica i kao izdavač. Ne, to je jače od mene. Da mi je lako, ne mogu da kažem da to ja se lakoćem, da je to jedna divota koja mene od jutra do mraka uzima. Ne. Ne ali to je jače od mene to sam ja to je taj dio moje ličnosti gdje sam fokusirana i kada se nečega uhvatim tu nema kraja, definitivno. I ja sam sad tu knjigu prihvatila kao neku platformu, prvu, osnovnu, svoju, životnu, iz koje može da se izrodi sve što ja sam naumila dalje, koje, što je nadogradnja te knjige, to je ekranizacija i to sam dogovorila, ali iznad ekranizacije sljedeći stadijum je brand. Ali brand ne ovaj naš negde u regionu, nego neki svetski brand. Doći do toga, to je iz male Srbice, to je gotovo abstraktno i sad možda deluje ovo da sam neskromna, ali ja hitam u tom pravcu i želje su te e, da bi ja to postigla to potrebno je beskonačan odmah da kažemo da neko ko nije pisao knjige ne pomisle e, sad ja napišem knjigu i probam 100.000 knjiga i za toga stoji <laughs> evo jedan... recimo moj da. slučaj, ovo je moja četvrta knjiga inače po redu, priča od peska knjiga je stvarno fenomenalna ja posle sam ne mogu ne da budu. verujem da sam i ja napisao dobit ćeš poslije jednu na poklon možete sam. je naručiti na svim ovim društvenim mrežama Ove, a, međutim a Prodati toliko knjige. To je jedan oblik neuračunljivosti. I ne smiješ da staneš ni jednog sekunda. Znači, ne postoji ni tri mjeseca već, već si gotov. Ako tri mjeseca staneš, sebi sam dozvolila najviše 40 dana da me ne stane, ne znam, društvenih mreža i da se učutim. I to je posle da povratiš tr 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 trostruki trud posle toga. Znači, iza toga jedan neograničeni trud i rad. E, ništa nema slučajno, ni jedan posao nema lak. Koji god nam izgleda da je lak i da vidi to začasto, ono ona imala sreće, to kriminal. To, ne, to je sto jedan pazl da bi se uklopilo to, da bi se tu prodalo tolike knjige. To su moji javni nastupi na koje sam sumanu to izlazila i nikad nisam rekla ne i na podcaste i na televizije kojih se ježim i ne volim ih odlazila sam i kod onih koje ne volim i kod koje volim i koji je prijatno i neprijatno. To je deo jednog kako marketinški da ispratiš knjigu, to je jako bitan deo. Da imam jedan dar, govornički imam definitivno i da čujem često, to sad više nije moj stav nego onaj koji čujem na sajmima knjiga Olivera, ja pustim vaš podcast i uspavljujem se. Znači ja uspavljujem ljude, znači imam nešto dok pričam da, da se oni dobro osjećaju da ih zabavljam. Onda treće je to da što kažeš da e, knjiga zaista ima neku priču, ima emocije puno, jer ona ne može da preživi duže od godinu dana ako zaista kad je pročitaš tu ne osjetiš nešto. Ona će umreti, zove se kamen, Za zakameni se ta knjiga više ne možeš prodati ništa. Da bi živela mora da ima i toga, ali to stavljam kao neku možda petu, šestu stavku. Da je dobra Pre toga ide ovaj marketing ide moji susreti sa ljudima koji su neverovatno bitni svaki taj susret sa jednim čovjekom prenosi on svoju ekspresiju na još pet šest ljudi i možda i deset znači to je ja svakog čovjeka kojeg sam srela nisam srela jednog nego deset možda i više ljudi ti susreti moji s ljudima ja se vrlo trudim i da razgovaram i da dam neki savet i da budem duhovita i svašta nešto je to, jedan, jedan čitav performans, ja to i pri tome nestajem. Moje promocije traju, odlazim i ne biram. Znači, da li je bila Srbija, Hrvatska, Makedonija, Bosna, Hercegovina, Crna Gora, Slovenija, to je sve isto. Znači, silna upornost. I za svega, nikako moj dar, nikako moja inteligencija, nikako ja, velika ja, samo jedan uporni fanatik. Da. To je iza toga. Neverovatno, je, zaista da. si neverovatno uporna. Rekla si, ovaj da. da rekla si mi da a, želiš sada da pokušaš da ta knjiga nekako se malo internacionalizuje, da. što da. je kako si sama rekla science fiction za naše autore, to je veoma, da. veoma veliki zalogaj. A, u kom pravcu si odlučila da kreneš i šta su ti sad ono sljedeći koraci a, da bi uspela da tako nešto ovaj i ostvariš? Evo ga, sad je grčka na redu, definitivno. Odlično. A, prevedena je knjiga Gotovo, sve je to dogovoreno. Imam i pregovore sa par distributera, sa nekima sam razgovarala i mislim da imam uži krug s, kojeg, s nekim od distributera koji ću zabrati. Mislim da ću ovoga puta čak i bez distributera krenuti jedan mjesec jer ja imam prolaz na grčkim televizijama kao i na našim možda i veći. Svi ti novinari su moji poznati poznanici koji žele da me vide u emisiji, tako da ću ja sebi sama napraviti izlaz na najmanje deset televizija i deset podcastova. Znači ja sam napravila odmah sebi opasnu reklamu i što bi onda i, i distributor i izdavač koristio moje benefite. Onda ću prvih mjesec dana ja slati knjige, <laughs> to je novo što sam smislila. Okej. Okay prvih mjesec dana u Grčkoj ću ja slati, moji ljudi normalno organizovat ću se i posle mjesec dana uzet ću distributera da bi bilo moje knjige svuda. Mora da ti, ako hoćeš veliki tiraž, knjige mora biti u knjižarama, mora biti na benzinskim pumpama, mora biti svuda. Ali to je neki plan. Prvih mjesec dana ja idem, pa kreću distributeri, nikad izdavač, to je poruka. Nikad znači, izdavač. znači cepaš Grčku Tako prvo. je. Grčka je prva. Tako e sad, šta me isto zanima... Um, Neko mi je rekao jednom za, u vezi mojih knjiga, kao pa budzalu, kaže, pa prevedi to na kineski, kao nađi tamo nekog izdavača, distributera i cepaj, razumeš, tamo ako krene. Da, to su, to su mudrarije ljudi koji nisu iskusni. I ja sam to imala. Prve informacije u mojoj glavi, oh, pa ja ću uh, da, Rusiju... Rusiju ću da rasturim to, naši ljudi, mi smo tom gasu da su Rusi komi, oni uopšte ne liče na nas, mi i Rusi nebo i zemlja, ali ja imam to, to mi imamo, ko zna, tako smo odgajani ili nešto, ne, u našem genu nešto peva da nam je Rusija majka, ja sam, odmah sam se zaletela i prevela knjige na ruski. Jel jesi? Ja, naravno, pa Nisam imao pojma, pa ja sam dobila poziv sa nacionalne televizije, neki Maloh, Malahov show, to je stvarno silan show na nekoj nacionalnoj televiziji, njihov, mislim, to je čak i jedan, televizija je jedan i stvarno sam dobila poziv i izašli su mi ne znam kojim čudom moj tekst o meni je izašao u, u nekim njihovim novinama moskovskim kojih ne znam koliko miliona pregleda imaju i zgrmio je taj tekst ja toko sam vidjela ovo oh, reko rusi braća isti mi gotovo oni razumiju mene moje slike kao lepa brenan onim slikama čudo jedno reko ovo je sad gotovo ja ću sad u, u, u susret vremenu odmah se prevode knjige i ja prevedem i knjige i poziv dobijem i onda se iskomplikuje taj moj nastup, onda kreće jedna teška priča i Rusija isto, Zapad je utjecao i na njih koliko god, onda su tražili da dođu njihovi kamermani kod mene u stan, pa bi ja trebala kao Kim Kandar, Kardashian da se preslačim, pa da pokažem neke Louis Vuitton cipele, pa ovo po pa ono, pa Rusi milijarderi, milioneri, njihova mafija, da se još i obrukam, trebam da imam neke, taj boga koju garderobu, koju lobu, treba da bacam zlato i za polugu zlata i da me kao zezam se, da bi ja njih zabavila šta njihova mafija radi pa to je ja sam mala maca i sad dođu oni u Beograd prvo treba da mi je kuća da mi izgleda kao uh, naša skupština jedino da se ušu njemu neku državnu ustanu pa da glumim da je to moja i onda mi je to nešto bilo glupo, nešto. Nisam ja taj igrač. Znači, ok, a, da su me pozvali, a trebalo je da letim za Mosku, spremila sam i bundu, jednu za Mosku, bilo je to specijalno. I moj sin Šubaru, idemo, znači, znači, ludilo, sibirski berberin. Ali ne bi ništa od toga. A, to samo sam ispričala, da bi rekla kako su da onda sam Kinezi su došli pa su me slikali Kinezi o Kinezi su skupili oko mene biznismeni silni i neki fotograf bio njihov i moj prijatelj mi objasnio ko sam ja pa su oni zainteresovali pa su se čudili pa su me slikali pa su onda pitali da li ima neka slika da kupe. Ja kažem, vidi ovo kineza, pa ja samo se pojem na aerodromu ovolika, ima da potpisujem i da ja. <laughs> čuda pravim. Za njih je čudo, ova moja visina, ja sam Marsovac za kineze. A rekao, brate, ja ću u Kini, uzmem lovu, u Rusiji. I to tako ti blede, ti snovi, to se samo snov pusti snovi. To je ne, totalna nerealnost. E onda ideš, marširaš, prolazi vreme i kapiraš kako je sve mnogo teže nego što si zamislio. Prvo do ekranizacije je došlo posle jedno tri, četiri godine milijardu pregovora sa amerikancima, šveđanima, englezima, sa ponuđenim ugovorom iz engleske stigao je stigao jedan ugovor ozbiljan da bi ga ja potpisala. Znači, sve je to tako blizu, a tako daleko. <laughs> Najbliža si iz daleka. To, je ta, to, to, to nije realnost. Da da, ne znači, znači koraci su grčka ili imaš već možda u, u neki sljedeći u, u... pa imam ali ne, ne, ne bi ga odavala. da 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 ali grčka je definitivno sigurna to je nešto što pitanje je samo meseca kad će to se, ja dajem signal kad će to biti puštam sinu u neku prednost on ide u januaru da se odluči da će dobiti pasoš grčki ili ne. Ne bih pre toga da izlazim po televiziji jer onda pasoš neće nikad dobiti. Jasno, ovako jasno, ga jasno. puštam, a ako slučajno prođe to njegovo da dobije pasoš, e onda nastupa mama. Jasno. <laughs> ne. A, vojne. Kakva je Olivera? Ajde, bravo, filter, vojo, ne, stavite vojo, neki filter ne da jednom nikakav, mene nagradi ne, post, filter. bože. Ne, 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 ili sam ne, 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 razmišljala ne, ne, ne. možda sa nekim naučarima za suncem, pevači i, <laughs> i velike ne, ne. zvezde s naučarima. Da počnem dolazim s naučarima. Dragana <laughs> Da. <laughs> da, glumim da sam neka zvezda i ja. <laughs> A, znaš što me zanima? Sad ti si uglavnom u toj priči um, izdavaštvo, promocija da. knjige i tako dalje. Da li si razmišljala da sedneš, da uzmeš opet papir i olovku i da stvaraš nešto novo? Da li ti to nedostaje? Da li imaš takve, takve želje? Znači, meni sa, sa tvojim spisalačkim talentom, koji je neosporan, da. prosto mi je žao da sad staneš na ovoj trilogiji da, da. koja je onako um, jedan autobiografski roman. Ja bih voleo zapravo u stvari najviše da tebe vidim... Um, Nešto što, nešto što nije možda autobiografski, nešto gde ćeš ti otvoriti svoju dušu, ali ne kroz svoju vlastitu priču, nego kroz neku imaginarnu priču. Mislim da bi te čovjek čak kroz jedno takvo delo još bolje upoznao. A, ja sve mislim da u tim imaginarnim pričama smo to i mi. Naravno, no. ja sam pako. ih napis ja napisao četiri pako. knjige, da, da, tu, a mene to, na sve strane. Mene na sve strane, da. To je, to je tako kod svakog, to je tako i kod Kafke kod Kamija i kod, tak, Kamija, tako, i kod tako, tako, Tomasa da, to je tako, normalno. Tako, to je normalno. U tom smislu da, onda primetila sam da ljudi koji su mi baš turbo fanovi nekako i koji su iščitali te knjige po pet puta, da sam im možda dužna napisati još nešto. Onda imam jednu brdo spisa koji su bar tri puta bolji od ovih knjiga ali koji su tako moji intimni. E, da li ću imati hrabrosti da ja to iznesem? Ne znam. E, kao da sam malo zatvorena na neke teme, a to je sve zapisano i to je tako dobro i to je bar tri puta bolje od svih ovih knjiga. Da li ću se ohrabriti da to prevedem u jednu knjigu? Nisam sigurna. Ja kao kolega koji piše mm -hmm. mogu samo da ti kažem Nisam da kad sigurna. pišeš ovaj tako nešto u trećem licu ili kad pišeš neke imaginarne likove, imaginarne priče, onda je mnogo lakše tu svoju intimu podijeliti zato što uvijek možeš da kažeš, no, to su nekakve... <laughs> <nekoli, to su laughs> ja, ja mislim da će osjetljiviji odmah da, osjete, da, da da sam to ja ili da je to neko Ali mogu da se branim, nisam, nisam. Osjetit će oni svakako, svakako ali da. to jeste poenta umetnosti i jeste poenta pogotovo u književnosti da, da na neki način izneseš tu svoju dušu i svoje srce A, a meni se motaju neke lučkaste stvari po glavi. Ja volim te ljubavne priče silno. Da se neko napiše, ali onaj ljubavni roman uh... Ali pravi, kako bih rekla, kao da nisu pravi ovi koje dame pišu, neću da ih vređam sada, kao ne pišu neke ljubavne romane, kao da su stereotipni, kao da su oni ljubići koji kupuješ u moje vrijeme kad, kad si na, na kioscima mogo, pa ono kao ljubavni, tačno znaš, ono e šta će da se desi. Ali neki ljubavni sa težinom, sa dramom, sa nekim ludilom, e, to mi je nešto u srcu. E, koleginice, koleginice, <laughs> sad da ti kažem <laughs> ne ja to sada. nešto. Da li Prva to? stvar mm. a pored komedije najteže je najteže pisati ljubavne priče Eto, to zato, što ne znam, mal, ali zato što i komedija, to imam tu. zato što i komedija i ljubavna priča mogu da izgledaju jako trivijalno e, jeftino e. I, i, i nikako e sad a, ja sam ovaj kada sam pisao moj roman u vuku i čovjeku koji je onako malo Može se čak nazvati, nije čista beletristika, može čak biti malo i žanrovski, pošto je tu sad i neko ubistvo i misterija i svašta nešto. Osjetio sam potrebu, potrebu, da kroz taj roman provučem jednu kratku ljubavnu priču a, gde jedan monah, Teofan i jedna Turkinja zapravo doživljavaju u Beču jednu svoju, jednu svoju ljubavnu, ajde da kažemo, avanturu. A, I Jako sam ja to sve skratio, znaš, i upakovao tako da slučajno ne bude trivialno, da slučajno ne bude kao to poenta celog tog, celog tog romana koji nije ljubavni, ali no. osjećao sam potrebu da, da se dohvatim da se dohvatim te teme, znači čistih ima emocija. Ima neka tajna veza između nas, da ti kažem... Muškarca <laughs> i žene, gde se oni... Da ti kažem da... zašto, zato što mi se mota, pa nikako ne smem to da izustim, e, bajaziti Olivera, princeza Olivera. I to Aha. mi je u glavi jedna maštarija takva, to je i istorijski, ima nekih osnova, ali nema puno podataka egzaktnih, ali po, definitivno istina i tu bih ja ubacila moju modroliju i moju emociju, eto posle tih tvojih zapleta možda bude Olivera zamisli, i Bajazit e, zamisli sad. Stala, ova Olivera bi stala glavetom zamisli sad, e, zamisli sad ono neki mediji, znaš ono intervjui, izlazi Olivera Čirković i e, sa nama je danas Olivera Čirković koja je napisala novu knjigu, ljubavni roman Bajazit i Olivera zamisli A to, to. Bi bio pakali, ja mislim znači... da bi svi bili ono kao wow, kao ba... Pa kao, znači, šta meni prolazi kroz glavu. Sve neke luckaste lu, lu, stvari. Da, da, ali ne ne samo to. Znači, svašta imam stvarno uh, puno puno rukopisa imam. Koji su super. Ja osjećam da su super, ali su toliko intimni, toliko me, m, moji da ne znam, ne znam, vidjet ćemo. Šta će se desiti? Da. Aj molim Nemojte to sačuvati za sebe. Znaš kako je Franz Kafka? Postaviću ću kad umrem, sin to dobijavi odmah. Ali, da, znaš kako ja. je, znate kako je to Franz Kafka, ovaj, uh -huh. uradio Franz Kafka u jako mlado, u onim 30-ima. I onda on je on imao, on je bio potpuno nepoznat autor. Uh -huh. I onda je on, ovaj, objavio par nekih kratkih priča i imao je tog jednog prijatelja koji se zvao Max Brod, on je bio čuveni izdavač i šmeker u to vrijeme i u Beču i u Pragu i tako dalje. I Kafka mu jako verovao i, i kad je video da će umreti, a, rekao je Max Brodu, ja sam napisao, kaže, ove tri romana. I ja ti ih ostavljam i sad kad umrem ti to lepo spali. I Max Brod, ovo, i kad je Franz Kafka umro, ovo, je to video, nije ga, hvala Bogu, poslušao i tako su ostali da žive njegovi romani Proces, Zamak i Amerika. I jedan za drugim su 2020. pa 2000, ne, pa 1920. pa 1921. pa 1922. bili najveći romani uh, u, u, u Evropi. Um, jedan po jedan i Franz Kafka i njegovo ime je postalo zapravo tek posthumno to što e, je on zapravo je bio. E onda tako posthumno, onak sin izdaje prva, druge godine, treće kad me ne bude. <laughs> Šalim se. Ne, nisam, nisam, nisam odlučena na tu temu. Nemoj, znaš zašto? Zato što ti je takva kakva se ti će živeti sto godina i onda šta ćemo mi mučenici, mi razumeš, nećemo uopšte doći na red. Sa znakom pitanja ćete šta ono ne, doći na red da pročitamo to zašto si nas sad nenormalno zainteresovao. Da, da, Jer zapravo, jer zapravo kada neko kao ti kaže imam tekstove koji, imam, su, imam i neke koji su jako ljude. intimni, pa me je strah da ih izdam. Ja bi se sad najradije isekao sad s nožem, <laughs> Da saznamo šta li ova da, krije. Da, da. Pa da, ima mi neke kratke priče, ba, ba, jako bliskih ljudi, emotivne, uh, nevjerojatne priče. Jer to moje okruženje je specifično, dosta nesrećnih priča i to gdje sam ja živjela u kriminalu, dosta disfunkcionalnih porodica i baš onako tužnih priča i emotivnih ljudi. Birala sam neke... Nađeš tu dobrih ljudi, ranjenih u djetinjstvu i njegovih priča isto, zanimljivih jako, jako. Kad, kad bi to neko pročitao, manje bi sudio tim nesretnim ljudima. Znači. Da. Da. da, i ja sam ih upoznao, ja da. sam ih upoznao da. puno u svom životu, naravno. Da i mnogo im vjerovatno manje sudim nego neki ljudi koji ih da, ne poznaju. Da. ih poznaje dublje i malo da otišao dalje. i za zašuš konta zapravo većina tih ljudi je bila na nekim šinama i da oni nisu imali izbora, je li Nik, tako? Gotovo nikakvog. gotovo nikakvog. Gotovo nikakvog, znači baš baš. I onda je to otišlo u tom pravcu jato, da, i to bože nema moj šta nema da nema. Da radiš. E sad da, da te pitam jednu stvar, ti si ovaj a neko ko je prošao sve i svašta, hrabra si, jaka si žena ali pretpostavljam da i ti imaš neke svoje strahove sa kojima moraš da se nosiš. Šta su tvoji strahovi? Kako se nosiš sa strahom? Da li, te, da li te strah nekada parališe? Da li te ta emocija koja je zapravo kod nas ljudi u modernom svetu postala prosto patološka kod svakog od nas? Ovaj kako Olivera Čirković živi sa strahom? Pa ne dozvoljavam ja sam prepoznajem ovo vreme koj, u kome ucenjuju nas, vladaju strahom, izazivaju ga namerno i ja baš ono se trudim da ne padam pod uh, o, o, neku običajno, da pustim televizor pa me oni prepadnu, pa počeo jedan rad pa drugi rad, pa evo neka oluja, kako ono rekuše, kakva ono mikrocelularna, ma da, ne znam kako ne, ok, čeliska neka ja, ne, kako se zove ne neka marsovska, pa virus, pa ovo, pa ono. Ako to pratiš, ti si propao, jednostavno nemaš, nemaš život. To, to ne. Ali imam jednu, ja neku teoriju imam koju vjerojatno pitaj Boga da li ima i veze sa istinom. Čovjek koji se ne plaši smrti, a mislim da je on izvorno hrabar. Ja od početka svog života pa do danas, ja se smrti ne plašim. Onaj ko se smrti ne plaši, on je izvorno hrabar i njega ćeš teško uplašiti nečim. Jer u, iza svakog straha, onaj posljednji strah, u stvari od, da ne preživiš, da umreš. Znači, ostaću bez para, pa šta? Fali, ako osneš. Ali umreću gladan Znači, uvijek je neka smrt iz, u, iza uvijek, straha. Čuči jedna smrt koja viri i namiguje. E, ta smrt meni ne može ništa, džaba da miguje kad mene baš briga. Da li ću da umrem danas, u ovom minutu, sutra? Jedino kad bih jedino što bih pomislila u trenutku kad umirem, još šta će onaj moj sin, on očekuje da ću živjeti sto godina, on će mene znači da balzamo i da me stavi u neku vitrinu i da me gleda, tako znači baš me voli, sin je vezan je za mene i očekuje silno od mene da ću živjeti neke silne godine. Eto to bi jedino pomislila, žalila bi nešto za sinom, a sve ostalo, ma kakvi, ja sam tako živjela i dobro i loše i kvalitetno i namučila se i nisam i sve sam nekako isprobala što, je, što sam ja smatrala treba probati, tako da nemam nikakav žal, tako da meni nešto strahu i teško da nešto mogu. Ne. I misliš da je to samim tim, zato što si se rešila tog straha od smrti, da. tako da te onda... Šta bi me dalje uznemirilo? Ako pa, ti smrt ne može ništa... Ja sad kad te čujem, ja bi ti najradije poklonio sad ovu moju katanu. Evo, stavim da se nas. Se zato što, pred... Ne, da se isečeš, <laughs> nego zato što je zapravo to suština uh, japanske tradicije Bušidoa i... i, i Da, I zapravo knjiga koja se zove Bushido, koju su uh, preuzeli, počinje prvo sa temom strah od smrti mrtvi koga se treba osloboditi na prvom mjestu ako želiš da živiš častan život. Eto ga, kao da sam znala, U totalno pa sam to neobrazom, to. počet ću da se uh, bavim tim japanskim teorijama, da ćeš to. mi, znači, divno, ali stvarno ovo je moje, nešto izvorno sam smislila, nigde nisam... I znaš šta, šta još tu ima interesantno, to sam provalio, nedavno sam negde nešto to ja nahvatio, čito, gledao neki film, ne sjećam se šta je bilo, uglavnom oni kažu kada idu na duel, dva samuraja, Onda kaže, sve je okej, okay, ali onog momenta kada si isukao mač, tebi mora da bude potpuno sve jedno. Da li ćeš preživjeti ili Ta nećeš. Sam. Kad sam isukala mač, odlučila sam i čao. Znači ti ne <laughs> Ja smješ... sam japanac u prošlom životu bila. <laughs> I ja isto. Ti ne smeš ovaj, više da razmišljaš Eto. o tome, ja što bi ja voleo da preživim ovaj duel... Zašto? Zato što bravo. ćeš onda biti prespor. A bravo, pa to je divno šta sam ja danas naučila. Samo da sam došla ovo siš, da čujem, osokolila ono sam prespor. se s ovim mojim razmišljanjima, zato što ja stvarno to osjećam. Ja to živim. I onaj ko me mnogo dobro poznaje, to moj sin koji me ne znam, ko bolje poznaje, o, ovo bi moj sin o meni ispričao. Ta žena jednostavno ne plaši se smrti. Kad se ne plaši smrti, o čemu mi, o kojim strahovima više pričamo? Da. Pa njoj ne možeš ništa. je neki baja i zapretim i ja ću tebe sada istući, ubiti. I? Ok, važi. Važi na plaži, što bi rekao moj bivši muž. Da, to može, važi na plaži, to može. Važi e, na znaš, plaži. Znaš u čemu je tu fora? Znači, to ne možeš može, mi ništa. Znači, takve, takve neke, neke, neke filozofske misli zapravo mogu da se neverovatno dobro primene na naš sadašnji život. Recimo, imaš čuvenu uh, izreku uh, vozača Formule 1, Mario Andretija, pa je poslije tu izreku pre, preuzeo čuveni najveći ikada igrač hokeja na ledu, Wayne Gretzky. A on ide ovako, kaže, ako misliš da znaš šta je tvoj sljedeći potez, to samo znači da nisi dovoljno brz. Bravo. <laughs> Bravo. I to imamo kod našeg, zato je Nikola Jokić ovaj, najbolji košarkaš trenutno na svetu, zato što ja mislim da on uopšte nema pojma šta ba, je njegov sljedeći potez, ba, nego to samo sevne. Ono ba, neko njegovo dodavanje. And that's it. Naravno. I zapravo to je sljedeća tema našeg razgovora, a to je prepuštanje tom nekom flow života. Da li umeš to? Da li si neko ko, da, li si, da li si zapravo osoba koja je ono striktno sad ću ja danas ovo, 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 ovo ili umeš da se prepustiš ne, i da dosta, da pustiš? dosta sam organizovana, ali ja sam kraljeca preživljavanja. Znači to znači da ta osoba koja zna da preživljava i prošla je, našla se milion jedan put u nepoznatoj situaciji. Ja sam izlazila iz konfornih stanja non stop. Ceo moj život je odlazak iz konfora u u neizvesnost. Ljudi koji su naučili da izađu iz konfora u neizvesnost, da u filmu skupim stvari i odem za minut i promenim sve, tim ljudima ne možeš ništa. Jednostavno, ja sam u okviru te moje organizacije, ali shvatila sam da ta organizacija nikad od tebe ne zavisi, apsolutno ti kontrolišeš svoj život, da si ti frik neki sve do mene. Ne, naravno da iznad nas postoji neko ko to kontroliše mnogo više od nas, da ja napravim tu neki plan da, naravno, organizaciju neku da, ali da ja znam i kako i da se pustim i da odreagujem jer nema straha kod mene od nepoznatoga, nema straha od neke nepredvidive situacije, od neke nove pojave, nema straha i onda ja lako ulazim i u reskir i u neku novi izazov, nekad znam da budem brzo da se zaletim srcem jače nego što treba i ne žalim zbog toga. Taj reskir ili taj zalet, um, moguće da sam negde grešila, ali on mi je benefit. O, o, ta, tamo, to je benefit. Ali slušaš nekad svoju intuiciju, jel' osjetiš Uvek. nekada? Ja živim, ja živim na intuiciji. Kako osjetiš intuiciju? Kako, kako doneseš odluku? Meni kad bi neko uzio intuiciju, intuiciju, ja ne bi dana preživjela. Ja Sve moje odluke su na intuiciji. I sve... da, li je, da li je i odluka da dođeš danas da budeš gošća u Nikola Rajem podcastu Bila u neku ruku intuitivna ili je ona Ne pa ja odmah znam šta osjećam Znači ja onog sekunda kad sam se pojavila u tvom podcastu Prošli put u Novom Sadu Ja odmah steknem stavo čoveku Jedno, u, u prvih par minuta ja već osjećam ili to neko prijatan meni drag Ili neki otpor imam e, Za tebe sam zaista osjetila U prvom sekundu super tip Odmah sam pomislila da si urban, to što malo si vetro piroprostila sam ti, zato što mislim da si dobar čovjek velikog srca, to ti upraštam, zato što mislim da imaš dobro srce, da nisi onaj narcis koji juri tamo, nego, nego ipak da si dobro i veliko srce, da tu ima mnogo emocije volim što si urban, da imamo i nekog urbanog tipa, šta je ovo svi posajačili, to je pa kao šta se dešava, e, uu, ježim se, znači najzad neki urban lik, tako sam te sino opisala. De to ideš, majko? Ma rekao, super tip, pitaj tamo nešto si na TikToku zabrljala ako je neki klinac, ma rekao, nije klinac, kakav klinac? <laughs> pitaj, ja kažem, ne, tip je super, urban je, pa koliko ima godine, pa kako, odmah sin moj, baš sam te opisala u najlepšem mogućem svetlu. Da, da, sa radošću sam došla, da, a više ne dolazim si. sa radošću, dolazim sa mukom, zato što je ono o čemu pričamo, ne sme da se zapostavi knjiga, svaki izlazak je neki novi čovjek, kog će otvoriti vrata meni i ući ću u njegov životu, šunjaću se, možda zbog ovog samuraja, možda zbog ove smrti ili nečega, ali uh, moraš da nestaješ, jeli? I onda idem sa silnom mukom, kao onda si mi savio džak na leđa i vučem se, idem se, se na jednu u televiziju sam izašla skoro poznatu ja što mi je bilo teško, kao da mi neko pritisnuo mi ovdje, baš mi je jedva izdržak to. A danas sam došao baš poletna, baš onako vesela. Krila mi narasla i došla sam, s ljubavljom sam došla. Bio je ovo, bio je ovo zaista jedan divan Da, da, zaista, raven. zaista. zaista tako. I sećam se ove, kad smo snimali taj prošli podcast, gost je bila zajedno sa tobom i naša divna mimi divna Mercedes. Divna mimi. Rap. Divna rap, mimi. Rap, rap zvezda. Jedna Ljudi, mlada dama, niste carica. gledali taj podcast, eto, prevrtite malo po Nikola Radim kanalu. Pa ćete naći ovaj prethodno gostovanje, Olivera Čirković zajedno sa Mimi Mercedes. Mimi juriša u jednu jaku ženu. Još da. je mlada, još je malo ima tako nekih fantazija, ali je divna. Yes. To je jedna zbivna. Otvorenog je, otvorenog je srca. Divna je. Ona je mi je otvorenog srca i jako je hrabra. Znaš, hrabra, treba jaka, biti ja prepoznajem. Za to ludilo, odmah. za to ludilo koje ne radi, tu mora čovjek da bude jako hrabar. I ti si mi onda, uh, sjećam se, na piće posle tog podcasta mm. i onda si mi preporučila, kaže, ej, moraš da zoveš jednog tipa Kaže, on je isto pisac i onako imate dosta kaže zajedničkih ovaj, tačaka, ti i on. Preporučila si mi Feđu, Feđu Štukana. Divni Feđa Štukana, ali gotovo, blokiranje. Ne blokiranje, dokođe. da ne može <laughs> sad neko vrijeme, neće moći doći u blok, Srbiju. Blok, Ale... ali je divni Feđa Štukana, ne odstupam od toga da, da, da je to divni. Da. Ja Feđa sam umeđu vremenu pročitao njegovu knjigu Blank i on je jedan zaista odličan pisac. Da. I eto, nadam se da ću imati u priliku u nekom doglednom vremenu negde da to izvedemo i da Feđa bude gost u primo. Divni, u mom Feđa, ne odstupamo od svojih da, tih. Da, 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 da. Ali u svakom ovom... slučaju bio, bio je to za mene isto jedan kompliment. Naravno, ne ovoliko da, da. veliki kompliment kakav si mi, kakav si mi malo predala ali eto, eto još jedan u nizu. Um, da, također si... jedan urban tip isto, deblo, a... kad pominjemo urbane da ih pomenemo nekoliko da ne. Naravno, neće naravno. umreti znači. Naravno. Vidim da se sad oni Sergije Trifunović uh, veoma često druže. Jel da, to oni Serđu su zapostali <laughs> super drugari i je jedan divan tip bio i on kod mene u podcastu gost i bit će opet. Ove, so, moram malo da se zaželim. Ja, znaš kako ti, Sergij, sa, sa Sergejem onako možeš da praviš pauze malo. Hvala. Jako je, jako je, jako je ovaj, brz, jako je intenzivan, ali je jedna, jedna dobra i čista duša. A, spomenula si o, ove strahove a, i kako nas plaše. A, kad kažem kako nas plaše, ne mislim samo ja sad tu na Srbiju, na region, to je opšte jedan trend u celom svetu, medijski, da ljudi trebaju da budu što uplašeni, da... Prosto na neki način potiskuju sva zla koja se u svetu dešavaju da bi imali svoj mir. Mi danas uh, u svijetu imamo dva velika rata koja gore, jedan u Ukrajini, jedan, jedan u, u, u Palestini um, koji ne mogu da te ostave ravnodušnim Kako se braniti protiv toga? Znaš šta je sad tu? Fazan? fazan je? Ako ignorišemo ne. to što tamo neki sirotinja, neka mučenica gine, mučenici ginu na granici Ukrajine i Rusije. Ne ginu Bogataši. Ginu. Naravno, naravno. Zna se ko gine. A što sva ona silna deca i oni nesretni ljudi ginu tamo u Palestini. Ne kažem, i ljudi sa izraelske strane su mučenici koji, koji, koji tamo ginu. Neće Netan Jahovići da, da pogine ne, u Gazu. Ne, ne, ne. E sad... A, tu sad postoje odluka, razumeš, koja je dosta teška da se donese kod svakog čovjeka, a to je da li ću to ignorisati da bih imao svoj mir ili ću, nemam pojma, pokušati nekako da delujem a ne mogu ništa da promenim opet s druge strane i sad to je to vrzino kolo. Bože, daj mi snage da prihvatim ono što ne mogu da promenim. To se da, tako kaže. Definicija, da. moraš da prihvatiš ono što ne možeš da promeniš. Sve drugo pokušaj da učiniš nešto su mali, nikakvi, neprimetljivi. Možda ta kap mala koju bi ti mogao da učiniš u okeanu je ništa, ne postoji. To je samo jedna kap koja okean nije ni, nije, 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 nije ni da ustanovi da li se pojavila ili nije. A tebi ta kap je možda ceo život. Tako da da se informišem blago da, da znam šta se dešava ipak baš živjeti toliko tko ne informisan. Mogla bi i to, ali da živim na planini i da ne silazim u civilizaciju, uopšte da će Bog i to jednog dana da bude. Ali sad sam poluinformisana. Na neki način, šta moj stav znači? Isto ništa. I da li, je, da li sam u pravu ili u krivu i to isto. Ne znam puno istina. I puno, šta je laž, šta je istina? Nama se sada Istina je postala laž, laž je postala istina. Mi sad imamo toliko informacija, mi ne znamo uzrok rata u, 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 Rusiji, između Rusije i Ukrajine. Šta je uzrok? Jedni tvrde jedno, drugi drugo. Gde je istina? A ko sam ja da bih znala tu istinu? Morala bi da je znam, pa da kad bi znala stvarno tu istinu, ja bih zauzela stav i ne bi se plašila. Baš bi me bilo briga šta bih rekla i ko bi me osudio ali ja ne znam tu zaista istinu šta se krije toliko, toliko laži toliko deset posto ludaka koji vladaju svetom koji, koji ti ne možeš uđeš u njihovu logiku jer je to iz, izašlo iz okvira logike svake to je baš ono šta razmišlja jedan psihopata gdje mi to možemo da koliko god maštali ne može to ne može doktor da zamašta šta on može da smisli tako da tu smo toliko mali i nemoćni Možemo ovo što radite vi, to je najveći domen možda ljudske dobrote. Da u mestu u kome živiš ili si rastao organizuješ nešto za neku dečicu koja su bolesna ili nisu, za decu, da ih usrećiš. To je, to je najviši oblik koji možemo da uradimo. I za mene je realan i divan je. Odvratni su mi storiji, okači storiji da pomažeš ovim. Papa. A ti ne daš jedan evro, ali važno je da okačiš storiji. Ja se najžim kad mi pošelj to. Olivera hoćete da okačite toliko mi je to nekako lažno. Daj, molim vas, dogovorite se, hajmo da skupimo, hajmo da damo neki dinar, kupimo te pakete. To je pomoć. To kačenje storija, to glumljene, da smo svi dobri, tako mi je jadno, tako mi je... I onda to ne radim, izgledam nekad i gruba, vidi ona neće da okači story, a u stvari meni je to užasno. Daj da o tom detetu uplatim odmah nešto i to je znak dobre volje, a ja okačila na story i reklamiram I se ja, da sam dobra na, da. ja to, reklamiram isto, se ja to isto, ne radim, isto to ne radim iz divno je to razloga. što radite, to su prakse znači, da, ja bravo. isto to ne radim to, to što ti ne želiš da radiš uh, Imamo imam, otpor, imam dva razloga ja prvi imam, je, otpor. imam otpor prvi razlog je zato što, zato što ovaj, isto smatram da je to neka više samo promocija ja da. sam tako dobar, podeli 3 0 a s druge strane ipak sam ja između ostalog i terapeut koji radi sa, tolike, s tolikim brojem dece kako je? i pa ne bi, kako ću ja sad onda naš... Izdvojiti, tolik, koga da. onda staviti kako i to je istina. Kako ja, isti to, ja to ne smijem? Kako to biramo, kao ne ne to da se kockamo? Ne smijem to, to da uradim. je, slažem se. Nekako... Ne smijem to da uradim. Slažem se, ne. Ne smijem, ne smijem apsolutno to da uradim, nego si se dotakla, dotakla si se ovaj, jedne druge teme, a to je istina. I zapravo koliko mi uh, ne znamo ovaj, puno o ničemu. Znaš, sad mi imamo sad ovdje, mene ljudi kad pitaju, ajde da pričamo o regionalnoj politici, a, pa kao zašto nećeš ti sad tu da se izjasniš da li si za Peru ili si za Đoku? Pa neću. Neću da se izjasnim iz prostog razloga zato što nemam dovoljno informacija. Baš tako. Ti znaš, možda i ne znaš, nemam pojma, ali većina gledalaca i slušalaca sad već zna. A, Miša i ja smo se dogovorili da ne radimo podcast više zajedno onog momenta kad je on ušao u politiku dakle, i kad znam. je odlučio da se kandiduje I da ne znam ni ja šta sad Ja sam njemu rekao ja to neću da ispratim Neću da ispratim zato što mene politika Na taj način ne zanima Zato što još uvijek verujem uh, U slobodno novinarstvo A podcast je na neki način da, uh, da. Vid novinarstva Dakle ja da znam Koje se tu igre igraju Znaš sad i sa Tako jedne je. i sa druge i sa treće strane Tako, Da bih se, mogao je. Znaš šta Olivera da bih mogao jasno da donesem odluku da stanem iza toga i da ono ako treba katana da katana da ali ja to ne mogu zato što, zato što, nemaš što ne znam sve tako, je, tako ja je. ne znam sve. to je to što mu ja pričam znači ako nemaš dovoljno informacija ne možeš da se odrediš prema događajima prema situacijama da. i prema ljudima moraš da si duboko u tome da si video da si čuo razgovore i da znaš da bi zauzeo stav ako zauzimaš tako paušalno stav zato što si pročitao zato što ti je prijatelj koji ti je drag rekao jo, ti si onda neozbiljan ja, ja nisam neozbiljan ja kad zauzmem stav zauzeo sam što ti kažeš sa tom katanom da čekam s katanom ja stav koji imam što se tiče mene uh, moga sina bliskih ljudi ja tu se krećem s katanom nema šale sa mnom a ovako paušalno da je izla... Ne, ne. To ti isto znaš, ono ne. ko kad kažu ej, Partizan je super, to je zvezda ne To su dečije priče. To je nika. baš onako dečije. Ponovim to je, to je baš neozbiljno. Druže ovi zašto su imače. dobri, ovi su loši, Partizani, Četnici, čeo život nešto. <laughs> da, ne, to je tako dečije, mislim, nekako da. neozbiljno mi to da razmišljam tako. Jel? A opet, a opet cijela priča ide samo u pravcu podele, da se da. ljudi lepo to podele. To je poenta. I to smo imali zapravo i sa tom pandemijom, ono što prosto kao da su samo želi da podelje ljude na ove koji... Na da, uvijek smo na dvije strane. Veruju, ovo će se vakcinišu, ovi ne vjeruju, neće se vakcinišu i to ti je rat, ali rat na svim nivojima. Na svim nivojima. U porodici, da, da. u firmi, u ne znam, u ne znam, u ne znam nija čemu sve ne. Um Olivera kada si kada, kada da batalimo sad ovu politiku pošto Sokrat je rekao da demokratija nema apsolutno hmm. nikakvog smisla i to čak rekao pred skoro 2.500 godina i mi sad uh, treba da raspravljamo o demokratiji <laughs> ne mi ne treba da raspravljamo u, u demokratiji ni ti i ja očigledno u nju nešto preterano ne vjerujemo i ovaj, nego vjerujemo neke vjerujemo ipak u neke u neke druge ideale uh, no a, mislim da smo dosta rekli o ovoj temi Idemo dalje Ove, Inače ova emisija se snima dva dana pre izbora u Srbiji A ah, bit će ah. emitovana dan Nakon izbora u Srbiji Tako da ono mislim <laughs> Valjda ćete se pomiriti sljedeći dan Ne znam kad ima dve strane Valjda sljedeći dan kad je, bit će mir Jer ja sad smo no, u vodelama neki Ali šta drugo? Ma, ja ne, ne znam Dečije deči deči ne... e ovaj, Da, to je čisto E sad, ovaj, rekla si da dosta vremena Provodiš sama da voliš tu neku svoju samoću, kada si sama, šta radiš, čime se baviš, da li čitaš, da li gledaš neke filmove, da, da li, da, uvek nešto kako radim. provodiš to svoje vrijeme uh, u, svoj, u svojoj samoći, se. da ne kažem uslim. šta Dane. radiš, čime, kako si kreativna? Čitam sigurno, čitam sigurno i to uveče, to mi je dobra navika zatvorska. U zatvoru je to, nemaš drugu opciju i onda kreneš da mudruješ i onda mi je to dobro, tako u to nemu sam, to je dobro. To radim, uh, slikam, slikam, jako volim da slikam, mislim da sam u tome najtalentovanija. Sve ovo nekako kad me hvale, tu onako malo sam skeptična i oko tog pisanja znam da sam emotivna i da izražavam i to pismeno se nekako lako i da osjetiš moju emociju i to je valjda dobro u umetnosti kad god osjetiš emociju autora, to je, to je neki benefit, dobro je. To da, slikam, Sviram klavir, kupila sam ponovo klavir, pa se ludiram, prisjećam se, svirala sam pre 40 godina, završila muzičku školu. Pa i to radim, spremam se sad za grčku, sviraću im deca Pireja, <laughs> ena kedrio, kedesera, pedija. <laughs> pa idem da trčim svaki dan, tu sam baš redovna. Wow, wow. to je također zatvorska Ujutro, Ujutro, <laughs> uveče, ujutro. Ne, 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 nema to, to ne dana. mogu toliko. Kad se nateram, silim se ceo dan i kad me mrzi, do zadnjeg sekunda da ne padne mrak i istrčim da me ne uhvati mrak. Znači, ako sam toliko lenja, ipak ću istrčati, ali pre nego što me uhvati mrak. Koliko tu opališ? 50 minuta trčim. Eto. I idem u šumu i po blatu tako neki gas imam da kao u prirodi sam da trčim i to radim baš redovno. Ako nisam na sajmu, to naravno da ne, nisam toliko ekstremna. Ako sam negde sad gostujem pa sam na promociji pa ja kao uzmem patike pa trčim pored keja nekog. Ne ali kad sam kući, kad sam u Beogradu, da, svaki dan trčim 50 minuta i to mi je jedan specijalan gušt. Znači ne trčim da bih bila večno mlada, da bi bila lepša od devojaka koji mi je 20 godina, trčim da bi bila psihički stabilna i da bi osjećala taj mir koji osjećam, a to sam otkrila u teškim trenucima u zatvoru. Kada mi je bilo najteže, mene je sto trčanje spašavalo i to sam sad ostavila kao dobru naviku i to me zaista spašava. Osim psihičkog mira, daj mi i fizičku neku, dobro se osjećaš fizički u zdravom telu, zdrav duh. Definitivno. Eto ga. Već sam nabrala dosta stvari, a ja tu se bavimo, da mudrujem sa sinom, moj sin isto volimo da pričamo, pa mudrujemo neke. Ali mi smo kreativni. Uvijek pričamo o nekim idejama i neke planove imamo. To su naši razgovori. Znači, nema ono ogovaranje ko je ovaj šta uradio, nije. Malo se ljutimo u saobraćaju oboje, jel? Svi su poludeli u saobraćaju, ja ne znam šta je ovo. Znači, to je pakao šta se dešava po Beogradu. Dragi Bože, predstavila sam, ne osjećam se dobro kad vozim sada. Najprije, da me sin doveze ili uzmem taksi ili se vozim nekim sporednim uličicama ako treba. Nemam snage da se svađam i da pravim scene. Čime se, da bi... čime se bavi tvoj sin? Moj sin se bavi... Ja sam ga vidio samo da. na par fotografija, ono na Instagramu i to vidim da je jedan... Sin je završio sve škole koje... Ma, mislim, treba se obrazovati i ja sam jako ponosna što je on i u Americi studirao i sve je to super i to se kad se sedne s njim ti vidiš da je jedan široko obrazovan momak i da je završio školu, ali ja sam protiv svih tih čime se bavi, pa onda kaže ej, sin mi je zaposlen u korporaciji, pa se ja sretna mama, on radi za njih sa laptopom, pa ide u Švajcarsku, stigo, pa ostavio život pa, za tu korporaciju i, i sve nekako je više, više na poziciji. Ja bi splakala, lupala bi se u prsa kad bi mi se to desilo. Tako da ja i sin pravimo uh, neku našu priču da vladamo sve to zajedno a imamo osnova mama je dala neke osnove i mi se sad tu zajedno na istom smo projektu ja i sin da, a zove so... se sloboda zove se nikad se ne zaposliti kod drugoga Bravo. nikad ne raditi za drugoga mi smo male gazde ja i sin i imamo opasne planove, neću sad da se hvalim šta smo mi sve smislili, hajde da to uradimo pa ćemo onda da dođemo i da urlamo, da se lupamo u prse. Da, a moja keva recimo, ovaj, koju si upoznala na sajmu da, knjiga, divna je, je, divna je, blistava je. <laughs> slušaj, ona ne, ti je, ne, dire, ona gleda ne, ovoga, ne dire, slušaj, ti je, mama ovo, divni da, ste. ona je ovaj prvo, ona prva pročitala tvoje knjige, pa sam tek onda ja došla na red. Moje srce odmah oseti to. Tek sam ja došao na red, međutim, ona je, što se tog odnosa tiče, totalna kontra. Ona ti je u fazonu kao, pa čekaj, kad ćeš ti u životu raditi nešto normalno? Oh, A pa kakvo ti je to prstenje? A kakav ti je to frizura? Pa posimo si imo, kaže, onu kratku kosicu finu, pa kravatu, razumeš. Ne, nasled, ne, ona je divna, ličiš. samo s tim nasledđem starih vremena. Da. I ona je to zadržala, nije ukapirala kakvi su mu stigli na svet. I onda da, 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 tu je malo da, da. se zbunila. Ona je ima neku sliku da bi ja trebao da, da izgledam da. kao Claire Gable, razumeš, ono 50-ti, pa da ono samo prošetam koradovan treći, razumeš, onako idem ja, boli men tašna, mašna, aktovka, sve. bi Ne, ja sam, ja sam A, protiv, apsolutno protiv. Ali ja protiv. sam sušto suprotno s te njene ovaj, ideje i vrlo sam ustraje na tome i to se neće promeniti. Ovaj... Pa da, pa to nikad. Čula si me, stara majko. E sad ovako, um, etika uh, kriminalne grupe Pink Panther je nešto što je dosta specifično za tu kriminalnu grupu. Ne bih sad ulazio u to, okay. nego me zanima... A etika i moral šta to tebi znači koliko je to tebi bitno i kako se ti sa tim nosiš zapravo um, naš moral i naša etika i naš karakter se uh, ogledaju onda kad nas niko ne posmatra ja sam u jednoj svojoj knjizi sam to napisao to možda malo zvuči banalno jedan delić gdje sam rekao mislim da je to bilo u prvoj knjizi dag delfina gdje sam rekao su ljudi dele na one koji pišaju u bazen i na one koji ne pišaju u bazen. Zato što u principu, ako se upiškiš u bazenu, ne postoje one crvene neke džavolije. <laughs> što, koje, ti <laughs> što ti prete kad si mali. Što ti prete kad si mali. Znači, neće vam se to desiti. Nego jednostavno pitanje odluke, da li kad si u stanju da odabereš, da li ćeš nešto uraditi ili nećeš, zašto niko neće najvrovatnije saznati kako ćeš odluku doneti. Ne piškim u bazenu. Znači, odgovor... That's my girl. <laughs> <laughs> ne, piškim. I trpim, znači, kao konji. <laughs> Iako ću da se u piškim preću da umrem nego da se u u bazenu. A to bi bio opis moga života. Imam neke ja svoje, dokle idem i vidim da sam to prenela i na sina. Dokle mi idemo i ne idemo. Da li smo mi moralni, da li smo bolji od ostalih. To vezujem za hrabrost također. Ja ne verujem da postoji moralan čovjek, a da nije silno hrabar. Ja to tako nešto vezujem, zašto to ne znam i moj sin i ja slično funkcionišemo. E sad, kako sam se u kriminalu našla relativno moralna, relativno, jer apsolutno moralnih možda i nema, to je sad isto dosta teško objašnjivo, smatram kriminal porokom i jednim deo mog života i dalje postoji tu jedno dokle si išo dokle nisi možda je nekako malo opravdano aj da kažeš ipak je to opravdanje sa današnje tačke gledišta ne opravdavam kriminal i ne mislim da je to bila neka robin hood grupa otimaš ovima daješ onima malo je to ipak opravdanje e, nije to dobar čin i nije moralno prihvatljiv kad sve saberem i oduzmem i ne bih ga ponavljala mislim da sam, na, da sam se sklopila u taj čup koji treba je i da sam sada prava i najbolja verzija sebe i ne bih se upuštala sada. Ne zašto znači ne bi smela, mogla bi to organizovati pljačku kao dobar dan. Ali mi je, više mi to nije moralno prihvatiti. Čekaj, čekaj. Staniko, kao lako. dobar dan. Čekaj, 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 čekaj. Bolako. Kao dobar dan. Varno. Ali kao dobar dan. Mislim da imam i ljude za to. <laughs> znači. Ako bi tako nešto trebalo, ja mislim da sam spremnija od mnogo muškaraca trenutno koji ovdje zaluđuju narod da su neki kriminalci opasni nisu. Ja ali bih čekaj, to moga... ali zašto to ne isprojektuješ onda na umetničko delo, na knjigu, onako na neki fazon Umberta Eka, gdje ćeš ti sad tu imati neku kriminalnu radnju, koju si ti zapravo, mislim, ja sad, A meni da mi je... neko kaže, aj napiši roman, ali, ili film, ili scenariju, ili šta god oćeš i da bude tema pljačka, ja bih rekao, druže, nemam pojma. Ono kao, ja ušao u samoposlugu i ukročo koladicu, razumeš? <laughs> I ono kao, namignuo prodavačici, Razumeš, to je imam to... Imam odgovor, imam odgovor za to. Ajde. Za pljačka, za mene je to takva oblik rutine. Taka iskustvo životno moje tako nešto moje, blisko, toliko dosadno, kao kad prodaješ paradajz ceo život i smučila ti si ona tezga i paradajza, ti zarađivo i sve je okay, ali više ne možeš da vidiš ni ljude koji ti dolaze na tezgu, ni onaj paradajz, je on muka ti E, isto ja tako gledam na kriminal. Dosadne su mi priče o kriminalu, dosadni su mi kriminalci, dosadno mi je slušati dosadno mi je pljačko Fuj. znači toliko su mi dosadni pa meni se ugasi što kaže moj sin vidim te odmah ugašena svetla na peronu znači padnu mi odmah a ljudi da me fasciniraju koji nisu u kriminalu odmah ej ja znam ovoga ljubuzem zemu, neke priče u taksi uđem ja to čujem ja, ja, ja momentalno se uspavam odmah mi padnu oči ne mogu da pratim znači mene, ako samo želiš da me uspavaš i da mi budeš dosadan pomogneš mi kriminal i znači posljednje čim bi se bavila, pisala i opisivala je, e, e, e neka pljačka, na primjer. A da je ona tako nešto blisko meni i ostvarljivo kao prosto ko Znači, a više moralno neprihvatljivo. Ne bih danas to radila. Ne zato što se plašim, ne zato što ne mogu, nego zato što mi je moralno neprihvatljivo. Valjda sam uzrasla, valjda sam bolja. Mislim da sam bolja. Što se ne menjati? Nabolje. Na, bolje. na bolje. ili smo bolji ili smo gori. Ne možemo biti isti. Znači, ako nisam bolja, odmah sam gora. Ja mislim da sam bolja i da tako mogu da budem još bolja i da idem na to. A, knjigu koju ću ti sad pokloniti, da, moja priča od peska, sam je se započeo sa jednim kvotom koji sam osmislio kao posvetu ljudima koji će čitati ovu knjigu, a ta posveta je zapravo ovako i da kaže, ova knjiga posvećena je svim ljudima koji veruju da nisu samo gomila atoma upakovana u vreću od kože, nego ipak nešto malo više od toga. Toga hvala, divna I je, to je ta, I to je ta posveta i to je samim tim posveta i tebi, predivno je Veri čirković I kompliment, um, takva posveta je kompliment. Naravno. E sad, uh, u kojoj meri veruješ u duhovnost? U to da nismo samo onako, kao što sam ja ovdje rekao, gomila atona, atoma upakovano vreću od kože koja će živjeti, eto taj neki kratki vremenski period na ovoj zemlji i onda nestati. Da li veruješ u to da smo mi na ovaj ili na onaj način ipak besmrtna bića. Poželim samo pre nego što odgovoriš da, e, ti poklonim knjigu dimansi, i nadam se da ćeš dimansi, i dati šansu. Divan si, jedan urbani hvala, gospodin dragi. mi je poklonio divnu knjigu. Čitajte <laughs> i kreni sa mnom da napadamo zajedno. <laughs> napadamo zajedno uskoro. Kada, hoćemo li na Novi Sad? Ne, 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 ne Novi knjiga. Sad, kada je u Martu je sajama. 7. Marta. E, znaš ovaj što ćemo da uradimo? Da budemo štand pored štanda. Pored štanda. Evo, <laughs> evo, je. ovo, dogovoreno je Olivera Čirković i ja ćemo u Novom Sadu na sajama u Martu imati štand pored štand. Dosadno, kad nema posjetilaca, onda i ti možemo pričamo, kafenišemo Istina. se, zezamo. Odma neku mudrariju Eto, filozofiju. Evo, ovo, se, ovo smo se dogovorili. Znači, ljudi, da. vidimo se u martu na sajmu u novom Sadu, a vidimo se možda i 27. decembra na Spensu na dodeli paketića za djecu metenu. Da. Za djecu metenu u razvoju. E sad, vratit mm. ću se na pitanje okay. koje sam ti postavio, koje opet što ja si rekao, ovaj podcast je ozbiljan, naš ono, ima tu duhovnosti dosta. Rekao si, ne gledaju ga šabani. Ne gledaju ga šabani, šabani brzo uključeni napišu neki nebulozni komentar, ovaj, pa onda pobegnu. Ovaj, ali, Bože šabani marš su postali. Da, ne, komentare, komentare ne brišemo, osim ako nisu baš jako vulgarni. Da. A, tako da možete u principu Pišete šta god hoćete. Ove, tema duhovnost. Znači kako se ti nosiš sa tom temom? Da li imaš znači ono, za šta se vataš? Da li se vataš za hrišćanstvo? Da li se vataš za bilo kakvu filozofiju? Vatam se za hrišćanstvo, ali ne mogu da pričam baš o toj temi o, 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 pravoslavlju, mislim da bi morao da budeš ponovo jako obrazovana načitan na tu temu, da je razradiš i da ozbiljno pričaš o njoj. Mislim da površno, ponovo bi bila površna kad bih rekla, da sam osvestila uh, uh, Boga jesam, da verujem, da postoji verujem, a da sam bila totalni ateista jesam, i da sam taj svoj stav promenila 100% jesam. E sad, i pravoslavlje i hrišćanstvo govori da postoji život, znači posle ovog života i to je sramota reći da, da, ti ne veruješ u to. E, ja sam stigla, ja sam na početku, ja sam stigla da verujem. Znači od mene ne može da se ovo sad previše očekuje. Moram ja neke stvari da osjetim da bih govorila, ne ono što mi je rečeno i napisano u tim knjigama koje ja sad iščitavam. li Osjećam da Bog postoji, Osjećam da stvarno dobro se dobrim vraća, da mi se otvaraju vrata neka koja ja nikad ne bih mogla da otvorim, otvaraju se, da ta moja uporna dobrota tokom silnih godina i to da se ne pokvarim i da u nekim teškim vremenima ne postanem zla i ogorčena, onako neka gospođa u godinama koja mrzi mlade dame što su zgodne, koja mrzi cijelo svet jer je ona nekad spavala na podu. Ne, to mi se nije desilo. I mislim kao nagrada za to da ostanem čvrsta, dobra i u teškim i u lakim vremenima, mi je nagrada eto ta neka vrata koja se otvorila. Ja vidim da ih nisam ja otvorila i sigurna sam da ih nisam otvorila. Samo vidiš oškrinulo se, to je neko otvorio. E sad, da odem da toliko daleko, da dam definiciju, da me gnjave imali Boga, nemali, ne znam. To je toliko na nekom uh, duhovnom nivou, a u neki život posle ne stižem dotle. Stvarno nisam stigla dotle. Tako sam nekako nemarna, malo sam i nemarna prema životu i to je mana. To isto nije hrišćanski da razmišljaš, ove, baš me briga šta će biti posle. Na primjer, imam to u sebi i to baš i nije lepo. To je to vezano da od smrti ništa, od ničeg ništa. Jednostavno, nemam neko razmišljanje šta posle živeću za ovaj, bit ću cvet. Pa šta me briga ako budem cvet? Ako budem cvet, bit ću dobar cvet neki. <laughs> Mirisat lepo, orhideja. trudit ću se. Neka, neka. Možda ću da budem ružao, ipak da malo bodem ponekad, kada one koji ne valjaju. Eto, ne, ne budem baš orhideja, da me zgnječe negde, nego, nego opet ruža, neka trnova ružica. Otkud znam, tako nešto. Da budem iskrena, jeli? da ne počnem sad da se hvatam, a da osvešćujem negde, da, da postajem ta neka duhovna notoma i da narasta, da, da mi ona donosi mir, da, ona mi donosi mir. U, me, Da nekako sad bi se plašila da odem na pljačku, da mi se ne pozatvaraju sva ta vrata i da me ne udari neki gro. <laughs> plašila bi se. Ne znam za... Ti si sa svojim pljačkama završila, nemaš ti. Da, ovaj, završila. Ja mislim... Pa sigurno sam završila. Pa, to, to sad mogu da kažem, definitivno. Ima da, neki ne. period godina u kojem ne smeš što da kažeš i sad, posle pet godina, to smeš da kažeš. i misliš da je to, zato što je to bila kao neka navlaka malo. Da, da. Apsolutno, Sigurna sam da je to oblik poroka. I baš se A... tako sam se i ponašala. Prvih dve godine neka silna nostalgija, ali popijem pivo, ja razmišljam o pljački. <laughs> A sada mogu deset piva da popijem i ne pa da mi pamet. Znači da to sirovit. Ja I to popijem, se dešava. Ja kad popijem, <laughs> ja kad popijem. <laughs> <neko> lepo plavušu. <laughs> da, ja kad popijem jedno pivo ili deset, obično... da, na, Obično, vojo ne razmišljam o pljački. <laughs> e to ga, hey, ovaj, eto ga. E, ovaj, ga, popravila da, sam se. Ja e, sad, a, e, o, ovaj, ta, te duhovnosti i pljačke, Ali sam se uhvatila pljačke, znači ja danas <laughs> ne znam što sam toliko inspirisana, valjda si me pitao, pa da, izlepe. A, dobro, da, pa bože ne. moj, ali... Da. A, ti su uvjeti lapljačke, a ja su uvjeti duhovne. I sad sam, sam se sjetio nečega. Ovaj, ljudi koji mene duže prate i gledaju ovaj podcast, oni znaju da ja se dosta bavim i istočnjačkom filozofijom, i da volim antičku, grčku filozofiju, mm -hmm. svašta nešto. I da sam se u manjoj meri zapravo bavio hrišćanstvom i pravoslavljem o kome si ti pričala. Međutim, mm -hmm. u hrišćanstvu a, postoji jedna stvar koja je meni jako lepa. A to je kad se moliš Bogu ili stvaraocu. Onda se ne moliš nek bude volja moja, jel' tako? tako? Nego je. kažeš neka bude volja tvoja. Tako. To je to prepuštanje, to je to što hrišćanstvo ima zajedničko sa svim uh, filozofijama i religijama. Uh, I ja to tu prepoznajem kao nešto jako lepo, znaš ono prepustiš se Čekaj brate, pa ono kao šta ima ja sad govorim, moraš da govorim? Bogu šta tako. meni treba, odakle ja znam šta meni? Moramo da naučimo da, da se u životu prepustimo. To je zaista tako. Ja sam u mladosti ono bila sklona da ja to sve kontrolišem, to sve do mene. Ne, Ali zapravo nauči... ti si taj tip, ti si yes, malo taj sam, ali tip. sam naučila Hvala da mora, ma. moram moraš da, se da priznaš u... da si malo I, na, ma mnogo tako. Sam, ali mnogo sam se mora da znaš i da se pustiš. Mora da ukapiraš da život ipak ti ne ga ne kontrolišeš nego neko drugi. Ko je to? Energija, Bog nije uopšte više bitno koja kultura, koja religija, koja vera, ali neko ispred nas postoji. To je mnogo bitno svestiti. Onda sebe malo smanjiš, a kad sebe smanjiš, onda uh, vidiš šire svet. Da, i onda znaš s druge strane, Sebe ne vidiš druge. Da, s druge si strane na... kad si u tim nekim našim godinama, ranim 50 im a. u kojima smo ti i ja, ovaj Skontaš kako to brzo prođe. Pa da, vidiš koliko je to sve igra, taj život. Ja se setim, znači, pre 20, 30 godina, pre 40, pa setimila sam se u Splitu, sam igrala juniorsko prvenstvo, ja sam bila sad u septembru u Splitu. Juniorsko prvenstvo, pre 30, ne znam koliko, 40 godina, više ne znam i sad berem 30, ne znam koliko. Pa juniorsko prvenstvo sam pa igrala u to isto na gripama. I prošlo je 35-40 pa godina, ja sam došla i knjiga moja i ona deca oko mene i slikam se i kažem, kao da je juče bilo. Ja se sjećam tog prvenstva, sjećam se kog, kog, koga smo dobili LMS -u, u finalu. Dragi Bože, to je bilo kao juče. Ja se A sećam, ja sam bila juniorka. Ja se sjećam svih tih kadetskih, a... i juniorskih, košarkaških. I onda vidiš koliko je to sve besmisleno i da se ne, nešto da, I, onda dođemo, I onda dođemo do jednog trenutka koji si ti ovaj, u, jednom, u jednom, jednom delu ovog razgovora rekla Mislim, kad smo pričali o politici, ti reko, ja bi najviše volao da na neku planinu. Da... To divota. <laughs> I velika većina ljudi u mojim i tvojim godinama ima tu ideju, da bi ono taj negdje neku prirodu, neke životinjice, Pa <laughs> živo Živimo bajku, cijeli život mi smo deca u stvari. U nama dete spava cijeli život. Da. I onda se umoriš i onda ukapiraš već u nekim godinama, a ti i dalje dete to u tebi postoji. U meni to da. dete živi i, i kako da. ne. I dalje sanjamo neke bajke i to je vjerojatno neka bajka vjerojatno ćemo zvršiti na nekom čošku gradskom srce će nas prekačiti i našinama a ne u toj bajci Trolebus, Ma da, a ne u toj da. bajci ali e, živimo dok se nadamo kad prestaneš da se nadaš i da želiš nekako život, onda je bez besmisleno ja sam stalno u nekim nadanjima i željama imam želja mnogo mm -hmm, Interesantno. zašto želja. zato što za, opet, sad, ja opet ću se danas vraćam često na istok ali šta je mm -hmm. mogu tako nam se potrefilo Ovaj, često se nadaš I imaš puno želja Međutim, a, vrlo često te želje I nada Izazivaju patnju Izazivaju, ali Izazivaju, naravno znaš Pa naravno, ali i želje i patnja te čine živima Ako ne želiš I nešto ne sanjaš Posjećaš se vrnodušan Ne, u ćeš se Ovo te kao nešto drži u nekom je. Ja bar tako, ne znam, Čini mi se Toliko su mi lepe teme, zaboravio sam da kažem pored pored Oliveri vidite Kregatin, to je jedan od naših jedan od naših uh -huh. sponzora. U opisu profila imate dole o kakvom se fenomenalnom produktu radi, imate ovaj, njihov internet sajt. Promo kod je Radin Ronin za popust. Nemojte propustiti, ovaj, ukoliko se bavite sportom pogotovo, a i ne samo ako se bavite sportom, za sve fizičke i kognitivne aktivnosti je znači kombinacija kreatina i gea aminokiselina, sjajan produkt. Naručite, dobijete popus na Radin Ronin, ovo sam sad da napravim ovo ovaj, jedan mali intermeco. A prava žena je kad pored sponzore. nje zaboraviš da pomeneš sponsor. <laughs> da. <laughs> Nisi da. zaboravio, prema tome sve je okay. <laughs> Čuj kako, nisam zaboravio, trebao sam da ih spomenem još pre sat vremena. <laughs> Ovo sad kad spominjem na kraju. Joj, to God. sam već prsku Da, i onda i ja da ponavljam nekoliko puta. Ne treba, ti ništa. Ne treba ti ništa da, pra, da, da ponavljaš tvoje tvoje ovaj prisustvo, tvoj odgovor i razgovor sa tobom je sam po sebi već ovaj, divan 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 i fenomenalan. do ok, došli smo sad malo do toga mm -hmm. i do toga šta želiš uh, sa svojim knjigama da radiš dalje, mm -hmm. i te da grčka, i do toga da ipak maštaš da budeš mm -hmm. što više u prirodi. Mm -hmm. ali šta je sad od svega toga realno za tebe, za tvojih nekih sljedećih par godina, kao neki tvoji Ma za mene neki sve tvoji to planovi svi moji planovi su realni i kad nekome ne izgledaju realni meni su veoma realni, ja imam tu intuiciju da osjetim i da razvojim kad je nešto baš, baš nerealno i kad je nešto teško, a realno svi moji planovi su teški ali realni, i ja u njih silno verujem kad u njih veruješ, onda gotovo da ih nema neostvarljivih ja ovo sve što pričam Baš, baš verujem. E sad da li će se desiti, vidjet ćemo. Prvi korak je Grčka, to ću da obavesim u roku od šest mjeseci koji su rezultati. <laughs> pa idemo dalje. Ali silno verujem. Znači, okay. silno verujem. I u tu I... planinu i kuću iz bajke, koju niko nema. Sve će moja ruka tu da nešto svoje da... Uh, kakvu sam kuću zamislila, znači, to samo ima na Pinterestu kad dođeš, pa ono Photoshop i neka kiša pada i Julio Iglesias peva i ja u kući. <laughs> Biće. Okej, okay, a sad, pošto smo o, tako krenuli, tako ćemo hmm. i završiti a, u toj kući gdje svira Julio Iglesias. Jesi tu sama ili je tu neki muškarac pred tebe? Pa nisam isključiva. Možda prihvatim nekoga beskućnika i kažem, druže, hajde dođi da ti sviram klavir, kuća je to. mora samo da je pozitivan, da me useljava dan i to je to. Da. Nisam, nisam zabranila taj, nikako nisam isključiva. Može, ja jedan sedi gospodin, na kraju ja kao sve one gospođe, što su imale brakove po sto godina, ja i moj muž pijemo kafu u stotoj godini i smatraju se pobednicom života. I jesu, šta su sve istrpile. A ja preskočim sve te muke i na kraju pijem s jednim gospodinom kafu i to je divno. Jeste. ispada da sam uspjela. <laughs> Olivera hvala ti od srca što si o, odvojilo vrijeme da budeš gostom i ko radim podcastu. A, ljudi, koji mi pišu i kažu kao, pa daj kao, treba si još da razgovaraš s ovim, pa još sa onim. Uh, želim da vam kažem da ja imam apsolutni respekt za svaku minutu, svakog gosta uh, u Nikola Radim podcastu. Ne želim nikada da budem ni prekratak, ni predugačak. Želim da dođemo do tema gde ću uh, i ja, a na prvom mestu i moji gosti otvoriti, ukoliko je to moguće, srce. I to je suština ove emisije, pa vi ako želite, vi nas pratite, ako ne želite, ne pratite nas, ali to je ono kako ja želim da radim i ja se nadam da je moja današnja gošća Olivera Čirković uživala u ovom razgovoru, baš onako kako se nadala, kada je dolazila ovdje. Uživala sam i pretpostavila sam će ovako biti i nisam iznenađena znači to je kompliment da nisam iznenađena očekivala sam da će biti ovako i zato sam i došla tako s tim krilima raširenim kao Posjetite, nas, posjetite nas na sajmu knjigu u Novom Sadu, uh, bit ćemo jedno pored drugog, Olivera Čirković i ja i prodavat ćemo naše knjige i potpisivat ćemo i, I izvinjavam i... se sponzoru što smo ga zapostavili no. sponzor <laughs> Pa nis. Dobro, dobro Nismo, nismo mi njih zapostavili znaju oni ove i vrlo da mi mislimo mi na, mislim na njih ljudi hvala vam svima što pratite Nikola Radim podcast, hvala Olivera hvala svima vama koji ste bili u studiju hvala Marija za paketiće, posjećamo vas ponovo u Ronin, paketići za tudinu dečicu od srca sam vam zahvaljen na tome i ajde onako bar malkice da budemo bolji ljudi koliko je to moguće Terima kasih telah menonton!